Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate još jednu televizijsku emisiju Večernjeg lista. S nama je danas u studiju Ante Pranić, bivši gradonačelnik Vrgorca. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, hvala na pozivu i dobar dan vam svim vašim gledateljima. Evo, gospodine Pranić, bili ste kandidat za župana u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Završili ste na kraju na trećem mjestu. Niste, dakle, ušli u drugi krug. Međutim, iako je gospodin Blaženko Boban izabran za župana, vidimo da postoji jako puno teškoća oko sastavljanja te većine u Splitsko-dalmatinskoj županiji. I vi imate, dakle, također, odnosno vaša opcija, jedan prijedlog. Kako teku sad pregovori? Što se zapravo dolje događa? Pa napravljeno je niz, ja bih rekao, neslužbenih, ali i službenih sastanaka sa opcijama promjena, odnosno onim opcijama koji su zagovarali promjene u predizborno vrijeme. Tu prije svega mislim i na Most, Domovinski pokret i na političku stranku Centar, ali i na SDP. Bilo je jasno odmah nakon prvog kruga izbora, nakon što se posložila skupština, da HDZ i Kerum više nemaju monopol u skupštini Splitsko-dalmatinske županije i da su nastale promjene. Ako svi akteri koji budu na onom tragu promjena ostanu do konstituirajuće skupštine na tom tragu promjena, promjena će se i dogoditi kroz skupštinu Splitsko-dalmatinske županije. Dobro, što vam se čini, što bi rekli, kako teku ti pregovori, razgovori, koja je opcija od te dvije, ajmo reći, izglednija? Dakle, HDZ, Kerum s jedne strane i Centar, koalicija za... sa druge strane. Dva su tu smjera, znači HDZ sa koalicijskim svojim partnerom Kerumom koji vedri oblači 10 godina u našoj županiji, ima 22 skupštinska vijećnika, ova vama strana koja je predvođena koalicijom za Mostom, Centrom, SDP-om, isto ima 22 županijska. Znači izjednačili 22, 22, Domovinski pokret je tu sa tri svoja vijećnika. Mi smo sukladno mogućnosti sa 1/3 vijećnika dali jedan prijedlog za predsjednika skupštine od strane Mosta gospodin Kukavca, s obzirom da je Most politička opcija koja ima najviše pojedinačno županijskih vijećnika. Želimo zapravo vratiti dignitet skupštine, jer do sada su se odluke u našoj skupštini dovodili kao svojevrsni protočni bojler samog župana. Župan bi protokolirao određeni akt, skupštinska većina bi digla ruku bez neke veće rasprave, bez velikih nekih rasprava. Prolazili su se tako koncesije, prostorni planovi, financijski planovi županijskih institucija, bez neke mogućnosti da se od strane oporbe usvoje bilo kakav konstruktivni prijedlog. Dobro, znači ako sam dobro shvatila, u četvrtak kada je konstituirajuća sjednica, moglo bi doći do toga da postoje dva prijedloga konkretna, jel tako, za predsjednika skupštine, ovisno o tome ko bude izabran, ta opcija će imati, ajmo reći, većinu. Dakle, vaš prijedlog je gospodin Kukavica, a HDZ će vjerojatno imati svog kandidata. Dakle, odluka je na Domovinskom pokretu. Odluka je na Domovinskom pokretu. Ako kažem ponovno, Domovinski pokret, koji je bio jedan od najglasnijih kritičara i HDZ-a i Keruma i gospodina Bobana, ostane na svom predizbornom tragu promjena, on će birati gospodina Kukavicu i time će promjene doći kroz skupštinu Splitsko-dalmatinske županije i više rad nikad neće biti isti, odnosno neće se ponavljati onakav rad kako smo imali u prethodnom sazivu, gdje koliko god smo mi naglašavali određene nepravilnosti ili predlagali, nikad ti prijedlozi nisu bili usvojeni. Dobro, ali imate kakve informacije, ste razgovarali s nekim iz Domovinskog pokreta, kakva su njihova razmišljanja? Ono što znamo javno, oni su rekli, dakle, da nema šanse da koaliraju, dakle, sa Željkom Kerumom. Kakva je zapravo opcija da njihova tri zastupnika glasaju za ovu drugu opciju? To će oni trebati jasno reći svojim biračima na konstituirajućoj skupštini. Ja mislim da su dovoljno razumni, jer ovo je sada prva prilika da konačno promjene i dogode se u našoj županiji. Ako budemo išli na nove izbore, nije ni to ništa sporno, ali je to jedna vrsta kockanja gdje HDZ može imati još i veći izborni rezultat nakon dobre turističke sezone, ponovljenih izbora u 9. mjesecu, ali se može na ponovljenim izborima dogoditi isti takav scenarij podjele mandata ponovno između ovih političkih opcija koje bi mogli činiti predstavničku većinu u skupštini, a da nisu HDZ i Kerum. Znači, opet bi se dogodila ista jedna situacija. Prema tome ne trebamo težiti, trebamo izabrati predsjednika skupštine koji nije iz redova HDZ-a i Keruma, koji će omogućiti da najbolji prijedlozi prođu. Mi se vjerovatno možemo saglasiti da 70-80% akata aktualnog župana koji dođe na skupštinu biće jednoglasno usvojeni, kao što je i u prošlom sazivu. Ali je bitno naš odnos prema proračunu, prema županijskom prostornom planu, prema financijskim planovima županijskih institucija i tu trebamo imati jednu koherentnu politiku da možemo ono što smo predlagali našim biračima prije predizborno vrijeme i osigurati postizborno, što je najvažnije. Dobro, ali niste mi odgovorili, ali imate kakve informacije ili saznanja, dakle, iz Domovinskog pokreta, koje opcije su oni bliži? Ma ne određeni. Oni, znači, iz dana u dan mijenjaju neku retoriku, mijenjaju neke taktike.
Znači, meni se zaista ne vodi u politici i taktika ono po principu, a jesam te, ili da pokušavaju svrstati ovu priču lijevo-desno. Mi govorimo o županijskim izborima, mi govorimo o županijskoj razini, regionalnoj razini, gdje imate niz problema u domu zdravlja, školstvu, navodnjavanju polja. To ne poznaje lijevu-desnu politiku, nego poznaje politiku promjena, da pokušamo konačno napraviti nešto drugačije, nešto novije, na drugačiji način, ili ostaviti ovako kako je sada u koaliciji HDZ-a i Keruma. I to dobro, ono što ako kažemo o lijevo-desno, znači da Domovinskom pokretu smeta činjenica što bi vjerojatno za tu vašu opciju u četvrtak na konstituirajućoj sjednici glasao i SDP. Oni pokušavaju sve sto na ideološke razine, oni to kažu nećemo ići sa SDP-om u koaliciju, ako SDP formalni uopće nije ni predlagatelj predsjednika skupštine. Znači, ne možete vi uvjetovati kako će glasati neka druga politička opcija za naš prijedlog. Mislim, to je, ja mislim da se nigdje to ne događa osim u Splitsko-dalmatinskoj županiji i često to poteže pitanje Domovinski pokret kad imamo primjere nekih drugih lokalnih razina, ali regionalnih razina gdje uredno takva kombinacija prolazi i uspjeva. Tipa u susjednoj Šibensko-kninskoj županiji, Domovinski pokret i SDP su zapravo podržali zajedno Marka Jelića. Sve političke opcije koje žele promjene u toj županiji. To smo i mi željeli isto tako. Dobro, u svakom slučaju bit će jako zanimljivo što će se događati u četvrtak i kasnije ako ne bude dakle konstituirana ta sjednica. Da li se zapravo može dogoditi situacija da Blaženko Boban bude župan koji de facto nema većinu u skupštini? On sad nema većinu u skupštini, naravno da se može dogoditi pitanje samo da li će pojedine Domovinski pokret ili neke opcije ulaziti u strukturu, koalicijsku strukturu vlasti sa HDZ-om ili sa Kerumom. Meni je pomalo i neozbiljno od strane aktualnog župana, gdje mi nikakav razgovor nismo imali. Ako ste vi izabrani aktualni župan i ako ste vi susretljivi sa svim političkim opcijama i dobronakloni prema svim političkim opcijama što stalno predstavljate u nekom svom političkom radu, da niste mogli napraviti zajednički službeni sastanak nekih pojedinih opcija, a ne nekako neslužbeno prebacivati lopticu s jedne i druge preko nekih trećih, četvrtih osoba, voditi neke neslužbene razgovore. To je meni zaista za razinu županije nekako neprihvatljivo. Da. Već smo se malo toga i dotakli. Ali, dakle, ne odbacuje se ni opcija novih ponovljenih izbora. Smatrate da bi onda, da bi takva jedna opcija išla na ruku HDZ-u? Rekli ste da bi oni možda čak u toj kombinaciji osvojili više vijećnika. Pa s obzirom da imate izabranog župana iz redova HDZ-a, uvijek ide toj opciji koja ima izabranu izvršnu vlast. Pred nama je turistička sezona, mislimo da će biti dobra, bit će ta jedna vala optimizma u Dalmaciji. Nama je izrazito teško će izlaziti biti na takve izbore. Ne bježimo od takvih izbora, nikad nismo ni bježali, ali smatram da to ide na ruku HDZ-u. Ali opet se kockamo i u ovakvim sličnim raspored snaga bi mogao se dogoditi nakon takvih izbora. Pa šta bi ponovo išli na treće izbore, gdje bi išli na rušenje aktualnog župana. Ali time onda idemo u sistem blokiranja rada 6-7 mjeseci. Treba vam dogovor, da, sve ovisi, više puta smo rekli, dakle, o Domovinskom pokretu, njihove tri ruke. Što ukoliko uspije, dakle, taj vaš plan koji imate, dakle, da prođe kandidat Mosta, koalicije za i centra, da vi imate, dakle, većinu i da imate predsjednika županijske skupštine, što bi jedna takva većina zapravo mogla ispuniti po vašem mišljenju, dakle, od predizbornih obećanja? Vratiti prije svega značenje skupštine, jer mi smo svi zabrani predstavnici naših građana, treba promijeniti hitno poslovnik koji je nakarada na razini naše Splitsko-dalmatinske županije, tražiti transparentni način i donošenje odluka i transparentno način prikazivanja računa što županijske institucija, što županijskih ustanova i same županije, a naše aktualne politike se mogu promovirati, provoditi kroz amandmane na proračun Splitsko-dalmatinske županije, na financijske programe rada županijskih institucija koji dolaze na razinu skupštine. Nama je izrazito zanimljiv jedan bitan, važan dokument, to je prostorni plan naše županije koji je kao takav konačni prijedlog usvojen i dolazi pred skupštinu. Mi nećemo biti za izglasavanje takvog županijskog plana koji nameće mogućnost eksploatacije Jadrana, odnosno Jadranskog mora na području Splitsko-dalmatinske županije i slično. Znači, imamo mi mogućnosti alata kako provoditi aktivno našu politiku kroz županijsku skupštinu. Tu treba potrebno dovoljno znanja, energije i iskustva, ali ne treba politizirati, kao što smo navikli od strane Domovinskog pokreta, gdje je najlakše svest na lijevo-desno i na to lijevo-desno valu jašiti 4 godine mandata. Dobro, ono što je očito u Dalmaciji da HDZ ima problem sa sastavljanjem većine, ne samo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, nego i nekim drugim županijama i gradovima. Što bi rekli, po vama, zbog čega je HDZ izgubio taj jedan koalicijski potencijal, evo konkretno u Dalmaciji? Pa zato što sa vrha HDZ-a su spaljeni koalicijski mostovi prema svim političkim partnerima.
oni umjesto da budu korektni prema političkim partnerima, oni često guše političke partnere, nameću neku progresivnu politiku. Dobro, monologa, velika stranka uvijek uguši monologa, manje partnera. Ali imamo problem i u samoj Dalmaciji, unutar strukture županijskih organizacija, gdje vidite gdje su predstavnici županijskih organizacija, ljudi koji su tu već 15 do 20 godina. Na koga točno mislite? Pa i gospodina Sanadre, gospodina Pauka, gospodina Kalmetu, gospodina Dobroslavića. Znači sve su to neke strukture koji su dugi niz godina. HDZ su unutar sebe treba reformirati na području Dalmacije. Kad sumiramo samo broj glasova koliko je osvojio 2021. na županijskim razinama i sa brojem glasova 2017. to je oko 25.000 glasova manje. Vi imate sada i stranke koji se prvi put pojavljuju na regionalnim razinama dobro organizirane s desnog centra i desno, to je MOST i Domovinski pokret. HDZ do sada nije takve partnere imao, MOST je nepotkupljiv, za Domovinski pokret zaista ni ne znam što će se tu događati, ali svi su oni na tragu nekih promjena. Da je slučajno se dogodila situacija ulaska kandidata u Splitsko-dalmatinsko, ali i Dubrovačko-neretvansko iz pozicije centra, vjerovatno bi te dvije županije... Odnosno, hoćete reći da bi vi sigurno prošli bolje od Ranka Ostojića, kandidata SDP-a za... Pa imao bi mogućnost povezivanja i određenih političkih opcija iz desna, iz lijeva i iz centra, isto kao gospodin Tolić u Dubrovačko-neretvanskoj... Ili gospodin Jelić u Šibensko-kninskoj. Znači, formulom uspjeha gospodina Jelića u Šibensko-kninskoj županiji. Tako da HDZ je izborni gubitnik u našoj županiji po broju samih osvojenih glasova, po broju mandata, po određenim gradovima gdje su doslovno u Solinu, u Trilju prošli za 100-tinjak glasova, ljudi žele promjene i 30 godina jedne vlasti, ma koliko god ona bila dobra, ljudi žele promjene. Da. Dobro, pričali smo malo i prije početka emisije, dakle, jako puno je nezavisnih kandidata koji su osvojili vlast, koji su ostvarili odlične rezultate. Evo za kraj, kakvu su zapravo poruku po vama birači poslali političarima? Pa nezavisni pojedinci, odnosno ljudi s imenom i prezimenom su pravo bogatstvo lokalne političke scene. Kad pogledamo njihovu brojnost sa 89 gradonačelnika i načelnika nezavisnih 2017. sada je ta brojka došla na 130. To znači da se ljudi, odnosno birači, okreću ljudima, dokazani ljudima s imenom i prezimenom, da nisu toliko više bitne one stare političke strukture, političke stranke. Dolazi neko novo doba, neko novo hrvatsko proljeće. Bilo je doslovno novo hrvatsko političko proljeće kad vidimo po broju nezavisnih gradonačelnika, koja je postala druga politička neka snaga na području Hrvatske, odmah iza HDZ-a. Budućnost će biti isto takva da će to rasti progresivno. To me zanima, nešto slično se dogodilo, dakle, prije dva izborna ciklusa, kad je MOST na sličan način, dakle, sa skupinom nezavisnih kandidata napravio jedan odličan rezultat. Da li ova sad ekipa koja je u Dalmaciji ostvarila jako dobar rezultat, a vidim da ste dosta i povezani, imate li planove za neke možda parlamentarne izbore? Nije to samo na području Dalmacije, to je na području iste, gospodin Zorečić u Puli, u području Zagrebačkog prstena ima mladu stranku Fokus koja je dobila 4 gradonačelnika, dolazi neka nova lica, neke nove politike koje se promoviraju na razini transparentnosti, dosljednosti, produktivnosti i rada, ne toliko onog politiziranju i čvrstom nekakvom rovovskom podjelu lijevo-desno. Možemo neki novi most, da tako kažemo, očekivati. Pa ne bi govorio o novom, mostu, ali u nekim novim političkim savezima bi mogao govoriti, koji bi mogli donijeti narodni preporod koji je nužno potreban Hrvatskoj. I u dva najveća grada su se dogodile promjene, i u Zagrebu i u Splitu, stranka Centar, stranka Možemo. U Zagrebu vidit ćemo što će i te stranke napraviti. Vjerojatno će tu doći do određenih nekih saveza, no pustimo budućnosti. Pred nama su 3 godine bez izbora, vrijeme konsolidiranja, vrijeme stvaranja određenih saveza, a trenutno su ovi lokalni izbori promovirali mnoge ljude s imenom i prezimenom. Ima dovoljno materijala da se ti ljudi okupe i zajedno izađu na neke buduće izbore. Evo, zanimljivo će znači biti iduće 3 godine. Gospodine Pranić, hvala na gostovanju. Hvala vam. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji.